Za pojašnjenja ćemo sada pitati i političkog komentatora Tomislava Klauškog, kojeg pozdravljam u Zagrebu. Gospodine Klauški, zašto je Andrej Plenković odlučio, evo baš u ovom trenutku, prihvatiti ostavku Martine Dalić? Očito je medijski pritisak prije svega bio previše jak i vjerojatno i dijelovi vladajuće koalicije, odnosno stranaka koji još uvijek žele podržavati vladu, ali ne vladu u kojoj sjedi Martina Dalić, su dali određene smjernice premijeru. Premijer je očito ocijenio da on nema više političkog kapitala kojim bi mogao dalje štititi Martinu Dalić. Martina Dalić je duboko kompromitirana na ovim mailovima. I ako je ikada Plenković htio riješiti ovu cijelu priču, mogao je riješiti prije 3 mjeseca kad je bio smijenio dakle, Antu Ramljaka sa mjesta izvanrednog povjerenika za Agrokor. U tom trenutku je trebala otići sa njim i Martina Dalić. I time bi dobar dio tog balona bio ispuhan. Međutim, u sljedeće 3 mjeseca se taj balon kriza oko Agrokora i dakle, unutar vlade napuhavao. I dakle, Plenković više nije imao izbora nego sada smijeniti Martinu Dalić kako bi spasio samoga sebe. Oporba danima zaziva izbore, ovo nazivaju najvećom korupcijskom aferom u povijesti Hrvatske. Je li duboko kompromitirana i vladna, odnosno sam premijer? Koliko je Dalić politički naštetila i vladi i HDZ-u? Pa ovo je velika politička šteta vladi i cijeli postupak oko Agrokora je, što bi se reklo, kontaminiran. Dakle, to je terminologija koju je Hrvatska država koristila u vezi arbitraže oko granice sa Slovenijom. Dakle, oni su izašli iz arbitraže zbog toga što je proces bio kontaminiran. U ovom slučaju oko Agrokora je proces kontaminiran od pisanja zakona nadalje. Dakle, nema nikakvih osnova i ne bi trebalo biti osnova da se pronalazi bilo kakve iznimke u vladi. Dakle, ovo je veliki problem za Hrvatsku državu, za njezine institucije, za ne samo Martinu Dalić, nego čitavu vladu koja je usvojila taj zakon i koja provodi taj zakon. U provodbi tog zakona su ljudi koji su pisali taj zakon dakle, dobili masne honorare i dakle, ušli u dakle, evidentan sukob interesa. I to je veliki politički teret za ovu vladu koja i onako je na tankoj većini u Hrvatskom parlamentu i ovisi dakle, o svakom glasanju hoće li skupiti dovoljno ruku u Saboru. Dakle, ovo je, mislim da je zadnji nekakav žuti karton koji je dobio dakle, pred iskućenje Andrej Plenković i mislim da je ova zadnja prilika da on zadrži svoj mandat i da ispuni onu svoju želju koju je imao da recimo 10.7. raspiše izvanredne izbore i da kroz pozitivne dakle, efekte nagodbe u Agrokoru izađe na izvanredne izbore i dobije još više mandata i utvrdi svoju vlast. Ovom sad aferom je taj plan dobrim dijelom osvijećen. Koliko je važno pitanje koje postavlja sad već bivša ministrica, a to je otkud su procurili mailovi? Pa hrvatsku javnost ne bi trebala zabrinjavati pitanje odakle su procurili mediji. To su pitanje za službe, za tajne službe, za policiju. Nas to nije bitno. Dakle, mi smo vidjeli gdje su svi mailovi ti išli. Išli su čak i na ruke premijeru, išli su na ruke ministrima koji su rekli da nisu bili uključeni u cijelu korespondenciju. I dakle, puno ljudi bilo koje je baratalo tim mailovima. Tko je dao i u čijem interesu, to je sad sporedno pitanje. I to je pitanje dakle, kojem vlada želi ublažiti i skrenuti pažnju sa ove cijele afere. A sjetimo se, prije 5-6 dana je prvi spin vlade bio to da optuži Most, da je Most zapravo kriv za cijelu aferu. Danas više nitko ne spominje Mostovce i danas je dakle, Martina Dalić podnijela ostavku. Što u ovome trenutku može učiniti Državno odvjetništvo? Mislite li da će Dalić kazneno odgovarati? Pa u staroj praksi Državnog odvjetništva oni love ljude uglavnom koji već napuste vlast. Tako da je Martina Dalić dok je bila u vladi i u milosti vladajuće koalicije premijera Plenkovića se mogla osjećati zaštićenom. U ovom trenutku, kad ona više nije ministrica, članica vlade, ona bi se mogla naći pod nekom vrstom kaznenog postupka. Ja ne želim prejudicirati koji će to postupak biti. Međutim, mnogi stručnjaci su dali jasno do znanja da u toj korespondenciji postoji puno elemenata kaznenog progona s kojim se DORH treba pozabaviti. Pitanje je hoće li to biti i pitanje je, kao što je rekao jedan pravni stručnjak ovih dana u Zagrebu, da je Martina Dalić vrlo opasan svjedok za neke od sudionika u cijelom procesu. Gospodine Klauški, hvala vam na gostovanju vijestima Al Jazeere. Hvala vama.